Organizacija teksta u kolonama veoma je koristan alat u Wordu 2000. Razvrstavanje teksta u kolone veoma lako se može primijeniti na neki već postojeći tekst. Ovu funkciju prikazat ćemo na primjeru napisanog i spremljenog dokumenta. Otvorimo dokument pod imenom Learn3Doc. Ovaj tekst ukratko govori o prodajnoj povijesti jedne kompanije. Trenutno je tekst formatiran u jednoj koloni, ali mi ga želimo razvrstati u dvije. Zato ćemo obilježiti izbornik oblikovanje. Iz ovog izbornika izabrat ćemo naredbu stupci i poslije toga dobiti dijalog s opcijama. Izabrat ćemo dvije kolone, a u pogled dijelu ovog dijaloga vidjeti budući. Jednu od najatraktivnijih novosti u paketu Office 2000 predstavlja mogućnost obrade slike u bilo kojem njegovom programu. U prethodnoj verziji Office-a ovaj zadatak je bio puno kompleksniji. Promijenimo izgled naše slike. Desnom tipkom kliknimo na sliku škole i iz novog izbornika izaberimo naredbu Uređivanje slike. Kliknimo sada na dio slike koji želimo obraditi. Obilježimo najprije učitelja, a zatim držeći pritisnutu tipku Shift obilježimo sve ostale učenike. Odvucimo ih sa slike držeći pritisnutu lijevu tipku miša. Kada detalje slike sklonimo izvan njegovog okvira, po povratku u dokument ti detalji će ostati isključeni iz njezinog sadržaja.